Intervju s Anne Moore, učenicom na razmjeni iz Danske. Na hodnicima gimnazije Josipa Slovenskog u Čakovcu prvih se dana nastave pojavila visoka, svjetloputa, upečatljiva djevojka, narančaste duge kovrčave kose, plavih očiju i osobitog stila odjevanja. Ubrzo smo otkrili da je riječ o Anne Moore, 18-godišnjoj učenici na razmjeni koja je stigla iz Danske. S osebujnom Anne razgovarala sam o protekla 3 mjeseca koja je provela u Oporovcu, malom selu u Donjem Međimurju kod obitelji Paule Petrić, učenice naše gimnazije. Anne se u Oporovcu osjećala sigurno, prezadovoljna je s obitelji domaćina. Dali su joj slobodu, a Paula se jako trudila da joj pomogne svaki put kad bi došlo do nekog nesporazuma. Osvojile su joj pohane tikvice i međimurska gibanica, a džem od šljiva ponijet će i u Dansku. Drveće je u Hrvatskoj vrlo visoko, Hrvati jako puno jedu, samo su neke razlike koje je istakla Anne, a prvo iznenađenje bila je činjenica da Anne ne živi sa svojim roditeljima. Jeste li u kontaktu sa svojom obitelji iz Danske? Ne baš. Više sam u kontaktu s prijateljima. Ne živim više sa svojim roditeljima, živim sama. Kod nas je to uobičajeno, češće nego u Hrvatskoj, jer mi ipak imamo više prilika za zapošljavanje i više plaća. Boravila sam i 2 godine u internatu što mi je pomoglo da se osamostalim i selim u svoj vlastiti stan. Preko ljeta radila sam u zabavnom parku. Radila sam i u mnogim kafićima, a povremeno se bavim i manekenstvom. Počela sam s 14 godina, a sada radim za skandinavsku modeling agenciju. Izgled mi je dosta važan. Znam da sam uočljiva zbog svoje kose i svog stila odjevanja. Volim odudarati, izgledati otmjeno i starije. Posebno mi se sviđa vintage stil odjevanja. Oduševili su te novi prijatelji iz jezičnog razreda i njihov engleski. Možeš li usporediti naš princip učenja stranog jezika s danskim? Hrvatski i danski učenici definitivno imaju sasvim različite načine učenja engleskog. Na vašim satovima engleskog primijetila sam da više pišete, a puno manje govorite. Tako mnogi ne uspiju razviti odgovarajući britanski ili američki naglasak u govoru, nego vam se čuje slavenski naglasak. Zamijetila sam i da morate znati mnogo definicija stranih riječi i gramatička pravila. U Danskoj nam je važniji govor i izražavanje. Ne moramo toliko razmišljati o strukturi rečenice. Zbog toga smo mi često korektniji u govoru, a vi ste točniji u pisanom izražaju. Koje razlike primjećuješ između danskog i hrvatskog školskog sustava? U svojoj školi slušam predmete kao što su glazbena, likovna i kazališna umjetnost. U Danskoj učenici imaju mogućnost izbora predmeta prilagođenih svome interesu. Imate jako puno predmeta, previše. Pohađate srednju školu 4 godine, mi 3. Imate maturu na kraju 4. razreda, a mi imamo nešto slično na kraju svake godine za predmete koji su nam najvažniji. Kada položimo te ispite, pokušavamo se upisati na fakultete. Hrvati imaju širi spektar znanja. To sam utvrdila na vašim satovima povijesti. Ne učite samo o Hrvatskoj, učite toliko o svjetskoj povijesti. Ne znam koliko su vam te informacije bitne. U Danskoj učenici dobivaju više znanja koje im pomaže u osobnom rastu. Uče kako postati bolji ljudi. Ne upijaju samo prazne podatke. Mi ne pišemo rukom, nego na računalu. Možemo vidjeti online bilješke drugih učenika. Ako profesor posebno pohvali nečiju zadaću, smijemo ju pregledati i kopirati. Dobivamo drugčiju zadaću nego vi. Vaša zadaća nisu zadaci, to je zapravo učenje. Podaci koje morate sami naučiti i znati na idućem satu. U Danskoj dobivamo više zadaća. Istražujemo i bilježimo, a tek na idućem satu detaljnije učimo i raspravljamo o tome. Kakvi su profesori u Hrvatskoj i Danskoj? Moji su profesori u Danskoj i moji prijatelji. Ako učim nešto zahtjevno kod kuće, moji me profesori obično nazovu i pitaju kako sam i treba li mi pomoć. Ovdje nije tako. Naprimjer, vi ustajete kada profesor uđe u razred. Da ja to napravim u svojoj školi u Danskoj, moji razredni kolege smijeli bi se i meni i profesoru. Naši su profesori bliži učenicima. Žele da im govorimo svoja mišljenja, da argumentiramo, da naučimo voditi inteligentan razgovor. Ponekad nam iznose mišljenje za koje znaju da ga nećemo prihvatiti, samo da nas uče raspravljati i pronaći vlastiti stav. Oni ne žele da se slijepo slažemo sa svime što kažu. U Hrvatskoj sam rijetko vidjela takvu situaciju. Najčešće profesori samo postavljaju pitanja koje zahtijevaju odgovore.
Ne kažem da je to loše, ali ja sam odrasla u Danskoj gdje je sustav drukčiji i stoga mi je bilo teško pratiti. Čime se baviš u slobodno vrijeme? Pisanje mi je najdrže. Prvo pišem rukom, a onda prepisujem na računalo. Sviđa mi se taj redoslijed jer ne koristim stalno isti meni da bih se izrazila i mozak mi je svježi za nove ideje. Više volim pisati na danskom nego na engleskom. To je moj materinji jezik i smatram ga prekrasnim. Provela sam mnogo vremena s bakom kad sam bila mala, pa sam tako naučila mnoge arhaične danske izraze koji mi odlično posluže za pisanje. Misliš li da mladi ljudi koji se bave umjetnošću mogu izgraditi karijeru? Ja vjerujem da svatko može učiniti sve na što se ozbiljno koncentrira u životu. Čak ako to znači da mora napustiti svoju obitelj i prijatelje ili se odseliti nekamo dalje. Čvrsto vjerujem da naš sustav daje ljudima više prilika da se izraze. Odrastamo s olovkom ili kistom u ruci. Dajemo velik značaj kreativnosti i tako nam mozak ostaje svjež. Naši profesori to više cijene nego isprazne činjenice koje pamtimo i nazivamo znanjem. Kad završim srednju, namjeravam pauzirati jednu godinu. Tijekom te godine želim pohađati posebnu školu gdje ću učiti pisati. Primaju samo 8 učenika svake godine, a prijavljaju se tisuće, pa moram marljivo raditi kako bih uspjela. Nakon toga voljela bih otići u inozemstvo i studirati novinarstvo. Što bi poručila današnjim mladim ljudima? Često, ne samo u Hrvatskoj. Ljudi mi kažu da sam premlada da se bavim time čime se bavim. Vjerujem da se mnogi mladi ljudi nađu pred nekom vrstom prepreke, školom, roditeljima, okolinom, koji ih sprečava da rade ono što ih zanima. Ne želim reći da budu buntovnici, ali ako imaju svoj san, ako znaju što bi voljeli raditi u životu, neka odmah krenu. Nije cilj žaliti samog sebe zbog zadaće koja te čeka i onda provesti sate ispred tebe ekrana. Moraš prigrabiti svaku priliku. Moraš razumjeti da je i škola dobra jer je temelj za budućnost. Dakle, nema više isprika. Odloži domaću zadaću, izvuci kist, zgrabi gitaru, zapiši ideju koja ti je pala na pamet jer je to ono što ti najviše znači i treba. Uhvati se čvrsto za svoje snove i kreni svojim putem.